i sjednica na kojoj se raspravljalo, znači kroz vječka pitanja, mogu kazati da su to vječka pitanja koji su u interesu svih građana općine Bugojna. Radi se o infrastrukturnim projektima i ja jednostavno kao načelnik ću kazati da vijeća, znači pojedini vijećnici i mjesne zajednice, ovdje što, ako voda planira su na jednom periodu što je započeto, to je u interesu grada, znači da mjesne zajednice budu bliže gradu, da imaju svoju infrastrukturu, da se uljepša grad i ja vjerujem da poslije ovakvih pitanja jedna obaveza je nas kroz zakon o izvršnoj vlasti da ako voda to na jednom periodu i završi. Radi se o putnim komunikacijama, radi se o elektromreži, radi se o vodovod kanalizaciji i to je sve u interesu grada i građana i mislim da mogu komotno kazati da znači oni završni putevi koji se trebaju završiti, to je Drvetne, Kula, Rovna, Glavice, onaj, Pavice, Kordići, da je to sve oko povode javni poziv koji će vrlo brzo biti završeni i to će naša biti obaveza. Novi litri vode u seoskim vodovodnim mrežama, znači Zanosović i Rovna, želimo da Okašnica i Bušća Velo bude isto uključeno, da bi na neki način imali daleko bolje snabdjevanje vode nego što je sad i vjerujemo oko vode kroz javni sektor, javne preduzeće, javne ustanove, kroz općinsko vijeće. U ovom mandatu da se možemo s ponosom kazati da općinsko vijeće i izvršna i zakonodavna vlast je ostvarilo nešto što će biti prepoznatljivo oko budućnosti i vjerujem da sve ovo što radimo do kraja mandata da će biti u interesu grada i građana. Jedan posebno arsen ću baciti na privatizaciju. Mi smo uporno govorili kroz općinsko vijeće da se privatizacija ne može izvršiti ako nije zainteresovano općinsko vijeće i građana općine Bugojna. Znači ovdje poručuje, evo danas smo, hvala Bogu, saopštili presudu, znači veterinarska stanica i da je, znači, 18. je znači, upisano u registar kao vlasnik općina, općina Bugojna i općinsko vijeće i mislim da je to jedan dobar putokaz da svim onim mešetarima, bez obzira odakle dolaze, da li je to znači, iz kantona, da li je to iz entiteta ili federacije ili države, prvo saslušajte što misli općinsko vijeće, a onda ako govorimo zajedno, znači sa višim nivoima vlasti, da radimo u interesu grada i lokalne zajednice. Znači, sudbina javnog preduzeća, znači čistoća, sudbina radio televizije Bugojna, sudbina svih ostalih koji su bili neki bili upozoreni od Agencije za privatizaciju, kaže ne može, dok općinsko vijeće ne kaže pod kojim, kakvim uslovima treba da bude privatizacija, ali nama je jako puno toga otuđeno, možda malo puno pričam, ali privatizacija koja je urađena u sektoru godinama 6, 96, 7, 8, 9, 2000, ovaj grad je bacilo 50 godina iza drugih gradova, e sad kad smo se počeli malo popravljati, opet ni pojedinci htjeli nešto napraviti, znači ne možemo, zbog toga ne postoji mogućnost da općinsko vijeće ne dade svoju saglasnost na to, a onda opet pod uslovima kojima ako Bog da treba da radi. I konačno jedna završna od starije načelnike, ja mogu kazati da općinsko vijeće je javilo jako puno, bilo je tu znači i jedna većina prije, nova većina sad, sve u svemu kad gledamo te većine koje su radili, svi vijećnici ipak su na kraju kad je nešto bilo od interesa grada, znali da su prije svega Bugojanci dizali se ruku za takve tačke. I kad uzmemo sve kako je Bugojan danas, ali infrastrukturni projekti, bit ćemo ponosni na generaciju općinskog vijeća 12. 16. A moja obaveza kao načelnik i svi građana ako bude da to u budućnosti bude još bolje. Sjednica je završena na taj način što sam povukao četiri tačke imovinski pitanje iz jednog jedinog razloga, ta imovinska pitanja ne bi zbog protokolarnog dijela trebali bi spor i moje obaveze kao načelnika, ako Bog da da ono što služba i ja kao načelnik smo ispoštovali, zahtjev kolegija, da ćemo naravno sjediti to ispoštovati i mislim da neće više biti. Poticaj posebno, znači mi završili smo u mjesecu martu isplaćenje poticaja za 2015. godinu, danas je usvojen novi program, možemo biti ponosni na to da je općinsko vijeće prepoznalo, znači razvoj poljoprivrede, svakako strategija je donešena. Poticaj za 2016. godinu, ako Bog da počet će u šestom mjesecu, prve isplate će biti negdje u iznosu okvirno do 70.000 i mislim ako Bog da do 10. mjesecu ćemo završiti isplatu poticaja za 2016. godinu. Pa evo ja kao vršna dužnosti direktora javne ustanove Opća bolnica Bugojno
uz pomoć ovog općinskog vijeća konačno sam zaokružila ono što je meni bila velika želja i što je bila velika potreba i ovog grada, a Boga mi i ove Gornje Vrbanske regije. Javna ustanova Opća bolnica Vugojno dobit će ultrazvučni aparat kolodoplek visokih performansi, tako da ćemo biti u prilici da radimo ultrazvučne preglede sa tri sonde, aparat ima tri sonde. Šta to znači? Da možemo raditi ultrazvučne preglede vrata, dojke, abdomena, ruku, nogu, zglobova, mišića, nerava. Ima i ginekološku sondu, sa tom ginekološkom sondom bit ćemo u prilici da radimo i transrektalne preglede prostate. Ja ovdje moram veliku zahvalnost ukazati prvo vijećnicima općinskog vijeća koji su podržali ovu inicijativu, ovaj moj prijedlog, jer Opća bolnica Vugojno naravno nema sredstava, nema materijalnih sredstava i onda smo mi pronašli put kako da dođemo do jednog takvog aparata. Ja sam po specijalnosti radiolog. Znači, da biste mogli da radite, morate biti i adekvatno educirani na tom aparatu, morate imati i jedno dobro i kliničko iskustvo i praksu, a Boga mi morate imati i dobar aparat da biste započeli nešto, da radite i znamo najveća vrijednost je život i zdravlje. Moram reći da je produžen život jako. Imamo jako puno pacijenata koji boluju od malignih bolesti, pacijenata koji su izliječeni od malignoma. Šta to znači? Morate prepoznati bolest u ranoj fazi, odmah na njenom početku, da biste spasili nekome život. Da biste spasili nekome život, morate mu dati mogućnost da dođe na takav pregled. Morate znati uraditi to i svi oni koji znaju da rade takve preglede, naravno imat će priliku i mogućnost da rade na našem Volusonu, aparatu koji je trenutno još samo bolnica Mostar u hrvatskom dijelu nabavila. Ja sam ponosna što smo mi mogli da obezbedimo takav aparat dijelom iz sredstava budžeta općine, dijelom iz donatorskih sredstava i dijelom iz naših vlastitih sredstava. Građane interesuje plaćanje konkretno, koliko, šta, kako? Ja sam danas postavila i vijećničko pitanje. Mi imamo udruženje liječenih i oboljelih od karcinoma, od malignoma, Dona. Ja mislim da to udruženje ne radi u onakvom kapacitetu kako bi trebalo da radi. Da bi pokazala se i velika potreba zainteresiranih da se uključe, da se aktiviraju, imamo jako puno mladih i muških i djece i muškaraca i žena koji boluju od malignih bolesti. Prepoznali su oni taj problem šta je maligna bolest i znaju kad odu na onkološki konzili šta su citostatici, šta je kemoterapija. I oni su, stvorila se jedna potreba da se to udruženje aktivira, da se proširi. Gospođa Željka, predsjednica udruženja, ona je sama došla da kaže da neko mlađi još se više aktivira, da pravi projekte, da apliciramo, naravno. Jer vidjeli smo da ove sve ambasade zemalja koje su prisutne u Bosni i Hercegovini, one vam daju sredstva samo pod jednim uslovom, da vi napravite projekat. Vi morate od nečeg početi, evo krenuli smo od ovog aparata. Pregledi pacijenata koji su na hospitalnom tretmanu, oni koji leže u našoj bolnici, su besplatni. Svi ostali pacijenti morat će plaćati dijelom, učestvovati u participiranju tih usluga, znači da bismo mi mogli dalje raditi, oni moraju plaćati participaciju. Zato ja želim da ovo naše, ovo udruženje oboljelih i liječenih, da krene sa svojim članstvom, jer se tu pokazala velika potreba, da oni koji su članovi tog udruženja imaju naravno manju participaciju, a oni koji nisu, da će se dijelo morati participirati. Pa radi se o sljedećem. Na jednoj od prethodnih sjednica općinskog vijeća razmatrali smo problem
organizirane kocke u gradu i jednu zabrinjavajuću raširenost te pojave. Na inicijativu Kluba nezavisnih vijećnika donesena je odluka opskog vijeća da se javnost na jedan kvalitetni način uključi u rješavanje ovog problema. Konkretno zakazali smo javnu raspravu i predvidjeli da pozovemo prije svega ljude koji su nosioci javnih autoriteta da zajedno sa vijećnicima iznađemo kvalitetna rješenja koja su u okviru nadležnosti općinskog vijeća. Međutim, dešava se da nakon gotovo 2 mjeseca nadležni za provođenje ove odluke nisu učinili ništa. Mi jednostavno nismo zadovoljni takvim ponašanjem određenih ljudi iz nižeg nivoa vlasti. Ja ovom prilikom neću da špekulišem zbog čega oni to obstruiraju, ali mi jednostavno smatramo da trebamo spriječiti dalju opstrukciju i iz tog razloga je nezavisni klub odbio da se izjašnjava o bilo kom pitanju sve dok se ne upriliči javna rasprava i dok se na kvalitetan način vijeće ne odredi prema problemu raširene kocke u gradu. Pogotovo što taj problem pogađa našu najbitniju populaciju, a to je uzrast osnovne škole, srednje škole i jedne mladosti koja treba zaista da se bavi drugim stvarima, a ne onom najgorom pojavom u društvu, a to je kocka. Podijeli ste majice? Da, specifičan. Mi smo i na taj način htjeli da skrenemo pažnju javnosti na potrebu rješavanja ovog problema. Poruka je jasna, zaustavimo kocku, to nije igra na sreću, to je apsolutno nesreća i sam zakon koji reguliše ovu oblast je po meni neprimjereno nazvan zakon o igrama na sreću. Po meni to nije sreća, to je kocka, to je loše, to je društveno devijantna pojava. Ja se nadam da će vijeće zajedno s načelnikom i niže rangiranim nivoima vlasti podržati ovo naše nastojanje da razriješimo na kvalitetan način ovaj problem.